poslije europskih izbora koji nađite huk. Nađite huk. Koji će razmišljati predstavnik kandidata za predsjedničke izbore, to kraj lipnja, kad? Nikako, niste slab huk. I drugo, da. Jeste li u posljednja tri tjedna razgovarali ili s gospodinom Penavom ili s gospodinom Radićem, dakle govorimo o koalicijskim sastancima, o dogovorima, je li idući koalicijski... Kakve su vam to teme? Ono, ja vas užasno poštujem. Imamo krodemoskop, pa vas moram. Potpuno, vi imate krodemoskop. Pa dobro, a šta piše, šta pita krodemoskop? Pa vidjet ćete večeras, gledajte RTL danas u 7. Pa dobro, ne mogu, bit ću u Makarskoj na... ragbiju i na VTA turniru, pa ne mogu gledat. Normalno da razgovaramo, sinoć smo se čuli. Mislim, je li neki problem tu, ili ima nešto da vam djeluje kao da ne razgovaramo? Pa ne, samo je bio taj problem što je, na primjer, ministar Bačić rekao da nije bilo koalicijskog sastanka, onda je ministar Davor rekao da je bilo koalicijskog sastanka i sad ne znam, bilo je, komunicirate, sastajete? Pa naravno da se sastajemo. Mislim, imamo uži kabinet, imamo vladu, imamo tri ministra DP-a koji su tamo s nama svaki dan. Jučer su vi, pa vidjeli ste ih ostalo. Ako mislite na onaj formalni koalicijski sastanak, znači naš tradicionalni utorak, o tome govorite, toga nije bilo jer su svi u kampanji i ovi drugi su u kampanji. Toga nije bilo, ali to ne znači da ne razgovaramo sa nekima telefonima. Ja se čujem i s drugim ljudima telefonski. Dakle, ne moramo se mi fizički sastati u nekom predestiniranom formatu i sad od toga napraviti teatar. Od nečeg što ja radim 8 godina svaki utorak, nisam primijetio toliki interes bio za te sastanke. Božite, mislim, ako smo, skroz smo transparentni, ponedjeljkom smo uvijek u HDZ, utorkom smo tamo uvijek na koaliciji, srijedom smo na užem kabinetu, četvrtkom na vladi, ono. I moj ovaj najmanji sin zna kad mi je koji dan, što? A di ne bi vi znali? Ima li još nešto, neki huk, ništa, škrto, slabo? Dobro, jeste vi zadovoljni s kampanjom? Samo da završim. Dobro, to znači da ne trebamo ulagati u nikakav marketing na vašim televizijama. To, ako je to poruka, u redu. To s drugim ljudima trebate komunicirati. Je, dobro, dobro, ali će to cijeniti, ovo što ste vi rekli da im ne treba publicitet. Dobro, dobro, dobro. Zezam se, ne bojte se. Sve hvala vam lijepo. Evo ga, može, ako je tako, hvala vam i pozivam sve na izbore. U nedjelju 9. lipnja podržite listu broj 5, listu Hrvatske demokratske zajednice. Najbolji program i najbolje kandidatkinje i kandidati. Korisni za Hrvatsku u europskim tijelima koje su važne za nas. Hvala. Sad si gotovo, bilo upra za nose, samo da više ne plaćam i plaćam. Ne, samo da nisam.